Može li ta rezolucija, ona jeste sad postala zvanični dokument, može li ona ugasiti taj sukob? Mislim, ona garantuje, pored ostaloga, da će Palestinci ostati u Gazi, da će početi obnova Gaze. Međutim, tamo je izginulo, pobijeno, bolje rečeno, bezmalo 40.000 ljudi. Najveći deo toga su civili. Te živote niko, izgleda, ne namerava nikome, ne znam, ajde kažemo, ne može da vrati na kraju krajeva. Pa ja razumem zašto je ruski predstavnik bio uzdržan. Nije želeo da bude protiv, jer nije želeo da stvori utisak da je Ruska federacija protiv prekida ratnih dejstava u Gazi. Međutim, očigledno iz ove izjave Blinkena se vidi svo licemerje. Kao poštuje Izrael zakon, poštuje Sjedinjene Države zakone vođenja rata. Znamo šta su kod nas radili 99. Moram to da pomenem, koliko su poštovali zakone rata kad su gađali kasetnim bombama po bela dana u Nišu, usred pijace i ispred onog kliničkog centra. Tako da to je jedan, da ne pominjem, u Grdeličkoj klisuri, gde se i dan danas ne zna koliko je ljudi pobijeno greškom. Kao, za Boga, nisu znali da je tu, ima civila u tom vozu koji je gađan na onom mostu. Hoću da kažem, ovde tek u Gazi se vidi, pazite, 270 Palestinaca je poginulo u toj akciji izraelske vojske u kojoj su navodno oslobođena 4 taoca. Ali nekako je potpuno nejasna faktografija. Ispada u suštini da je Hamas oslobodio ta 4 taoca, a onda je sve to preokrenuto medijski kao veliki uspeh izraelske vojske. Izvinite, posle koliko meseci vođenja rata, gde oni nisu uspeli ni jednog taoca da oslobode, da ubiju ona svoja 3 taoca, a s druge strane Hamas te taoce ipak o njima na neki način vodi računa, jer klasika bi rekla Hamas je mogao da isturi te taoce ispred svojih vojnih efektiva i da na taj način napreduje. Hamas to nije uradio, ja neću da kažem da ih hvalim, jer nemaju moje simpatije, niko nema koji na teroristički način se odnosi prema civilima. Pa i oni su to uradili, to nije, nikakve sumnje nema.